koji jednostavno u 16 godina koliko funkcionira između Breka i Zadra, a povezuje bolesti, dakle skrbi o bolesnicima cijelog otoka Pašvana i otoka Ugljana, u 16 godina tisuće i tisuće onih takozvanih zlatnih sati je taj brod napravio. Prosječno se godišnje obavi 500 do 600 akcija traganja i spašavanja, te se spasi oko 1000 osoba. Neki od njih nađu se u nevolji u kojem je potrebna hitna medicinska skrb. Mi smo uvijek bili na raspolaganju, jednako kao i naši otočanima, no najčešće samo sa znanjem, dobrom voljom, brodicama koje nisu specijalizirane za te namjene i kojima smo i sada spašavamo život. Što vas mogu pozdraviti danas, eto, sa svečanog potpisivanja ugovora o izgradnji i opremanju 6 brzih brodica koji će biti implementirani u novu hitnu pomorsku medicinsku službu.